u slučaju Makedonije vi ste u principu kao država zakonodavno i institucionalno pokriveni. Ono što je problem, stvoriti preduvjete da institucije budu spremne i da sve učine da ti zakoni zapravo budu učinkoviti. Tako je upravo u sličnoj dinamici i u Republici, kao u Makedoniji, u Republici Hrvatskoj je bilo brojnih regulatornih pokušaja normiranja financiranja takozvanog stranačkog novca i sigurno je biračko tijelo bilo na to posebno senzibilizirano, a imajući u vidu situaciju, mislim na ekonomsku, gospodarsku u kojoj se i Hrvatska nalazila i Makedonija nalazi. Dakle, postojao je značajan pritisak kako medija, tako i javnosti da zapravo političke stranke i političke elite polože svoje račune javnosti, građanima i prvenstveno svojim biračima i da zapravo javno iznesu otkud i kako su dobili novac. Radilo se o velikim iznosima koji su utrošeni za financiranje kampanja koji zapravo nikada nisu, s obzirom na manjak zakonske regulative, utvrđeni kao konačni. Dakle, mi kao birači nismo znali koliko i iz kojih izvora su političke stranke prikupljale novac za bogate kampanje koje su imali.